Bismillahirrahmanirrahim. Danas govorimo o tri kušnje sa kojim se svakodnevno suočavamo. Smisao čovjekovog života jeste da bude iskušan na ovome svijetu i da se pokaže ko je kakav. Međutim, svaki dan, svaki čovjek i svaka žena budu iskušani sa najmanje tri kušnje. Koje su to kušnje? Prva kušnja sa kojom smo svi iskušani jeste iskušenje sa skraćivanjem naših života. Naš život se smanjuje i skraćuje svaki dan. Međutim, nažalost, mnogi ljudi uopće o tom ne brinu i ne shvataju to ozbiljno. Kada bi s druge strane čovjekov imetak se skraćivao i smanjivao svaki dan, sigurno bi se svaki čovjek zabrinuo. Ali ipak, život je taj i dani su ti koji se ne mogu nikada vratiti i nikada se neće vratiti, a imetak se može ponovo steći i ponovo vratiti. Veliki islamski učenjak Hasan Basrija je kazao: O čovječe, kada prođe jedan dan, znaj da je otišao dio tebe. Dakle, kada posmatramo kalendar, mi u stvari posmatramo dane našeg života. Druga kušnja sa kojom smo svi iskušani svaki dan jeste iskušenje sa imetkom. Uzvišeni Allah dželašanuhu imetak je učinio jednim od najvećih kušnji na ovome svijetu. I svaki insan će biti pitan za imetak u halalu, da li ga je i kako ga je stekao. S druge strane, za imetak koji se stekao u haramu će se biti kažnjeno, da nas Allah dželašanuhu toga sačuva. Dakle, druga kušnja sa kojom smo svi iskušani svaki dan jeste u stvari naša nafaka. Da li ona bila u halalu ili pak u haramu, kako je stečena i tako dalje. I treće iskušenje sa kojim se svako od nas susreće svakodnevno jeste iskušenje naše vlastite prolaznosti. To jeste, svaki dan kada prođe, mi se udaljavamo sa ovoga svijeta, a približavamo se sljedećem svijetu. Ali nažalost, ipak, mnogi ljudi ne razmišljaju o tome i uopće ne uzimaju u obzir da je naš svaki korak i naš svaki dan naše približavanje uzvišenom Allahu dželašanuhu. Stoga vjernici i vjernice trebaju da uvijek uzimaju u obzir i ovu kalkulaciju, a to je da se mi svakodnevno približavamo našem stvoritelju. A približavanje stvoritelju može biti približavanje ka vječnom džennetu ili vječnom džehennemu, da nas Allah uzvišeni toga sačuva. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je učio dovu: Allahumma la taj'al lid-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana waj'al al-jannata hiya darana. Što u prijevodu znači: Gospodaru naš, ne dozvoli da dunjaluk bude naša najveća briga i naše najveće znanstveno dostignuće, i ne dozvoli da nam dunjaluk bude put ka džehennemu, i učini nam džennet našom vječnom kućom. Da ponovimo, svaki dan, svaka osoba suočava se sa tri kušnje ili tri izazova. Prva kušnja jeste iskušenje sa skraćivanjem našeg života. Drugo iskušenje jeste iskušenje sa imetkom. I treće iskušenje jeste iskušenje naše vlastite prolaznosti. Da vas Allah nagradi. Do sljedećeg videa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.